bošnjačke akcije. U jedinstvu je snaga. Selam aleikum. Dobro vam večer, dragi prijatelji iz Banovića, dragi moji SDA-ovci, branioci Bosne, vrijedni radnici. Selam aleikum kolegama iz rukovodstva SDA i našem dobrom domaćinu doktoru Kukiću. Zaista sam počašćen plaketom koju ste mi dodijelili. Priznanjem koje daje rudarska sredina. Jer rudarski poziv, kako to reče Rahmetli Alija Izetbegović, je jedan poseban poziv. I hljeb koji rudari zarade je poseban hljeb. I priznanje koje oni dodijele je posebno. Rudari u miru rizikuju i gube živote. U nedjelju smo u Raspotočju ostali bez Feze Izakovića, Mehmeda Dizdarevića, Mehmed Alije Halilovića, Fahira Halača i Hajrudina Bradarca. Nek je Allahova milost i oprost uz njih. A nama su ostale dvije obaveze prema njima. Jedna je da brinemo o njihovoj djeci, o njihovim suprugama, da ih školujemo, da ih pomažemo, a druga je da izvršimo modernizaciju, nova ulaganja u rudnike koja će olakšati rad, učiniti sigurnijim rudarski posao. S mislima na njih, s obavezom prema njima, krećemo danas iz Banovića u pobjedu. Idemo dovršiti posao koji smo započeli davne 1990. godine, izgraditi društvo, državu i ekonomiju kakvu naša omladina zaslužuje. I Banovići su pravo mjesto za novi početak. Ovdje žive ljudi, vjerni zemlji u kojoj su rođeni, vjerni rudnik kod kojeg žive, vjerni stranci koju su osnovali sa Rahmetli Alijom Izetbegovićem. Treba nam velika pobjeda, nadmoćna pobjeda na izborima u oktobru, kako bismo zatim pobjedili siromaštvo, korupciju, nejednakost, nepravdu, depresiju i poniženje, kako bismo nadjačali sile koje drže ovu zemlju u blokadu i prijete novim podjelama. Tražimo 300.000 glasova kako bismo stabilizovali stanje u zemlji i u deceniji koja je pred nama otvorili 100.000 novih radnih mjesta. Ujedinimo se ponovo. Dosta je bilo raspanja bošnjačkih glasova. Dosta je bilo avantura, lutanja i lažnih obećanja. Vratimo se izvoru sa kojeg smo krenuli. U jedinstvu je snaga. Ostvarit ćemo jedinstvo i ostvarit ćemo pobjedu koja će nam vratiti snagu. Snagu koja će nam vratiti sve bitne pozicije u državnoj strukturi. Uz Božju pomoć, uz podršku birača i našeg naroda, vratit ćemo snagu Bošnjacima i svim patriotima Bosne i Hercegovine. Vratit ćemo im pozicije u državi koje im pripadaju. Preuzet ćemo liderstvo kroz cijelu državnu strukturu. A onda ćemo preuzeti odgovornost. Odgovornost za očuvanje teritorijalnog integriteta i ustavnog poretka u zemlji. Odgovornost za reforme i jačanje države Bosne i Hercegovine. Odgovornost za oporavak ekonomije, za masovno zapošljavanje. Zapošljavanje koje će napuniti fondove i budžete i omogućiti povećanje penzija, invalidnina, bolje zdravstvo i obrazovanje. Imamo jasan i precizan plan koji će sve ovo omogućiti u mandatu koji je pred nama. Najbolji eksperti i naučnici, najuspješniji privrednici i političari među nama radili su izbornu platformu SDA kroz čitavu proteklu godinu. Bosna je bogata zemlja. Uklonit ćemo prepreke i uzroke koji njen narod drže u siromaštvu.
Ostvarit ćemo sigurno okruženje i pozitivan poslovni ambijent. Omogućit ćemo intenzivan ulazak stranog kapitala i investicija. Obnovit ćemo dio velikih sistema, ali sa novim modernim tehnologijama. Omogućit ćemo bujanje malih i srednjih preduzeća koja ih prate. Svaka opština mora dobiti poslovnu zonu i poslovni inkubator. Iskoristit ćemo naše prednosti i šanse za razvoj energetike, jer raspolažemo ogromnim resursima za to. Za razvoj industrije, jer imamo stoljetnu tradiciju u njoj. Za razvoj poljoprivrede i stočarstva, jer imamo milione duluma kvalitetne, ali neobrađene zemlje. Za razvoj turizma, jer imamo izvanredne prirodne ljepote i kulturnu baštinu. Gradit ćemo brane na našim rijekama, iskoristiti njihovu energiju, kontrolirati naše vode, umanjiti efekte suša i poplava. Gradit ćemo termoblokove. Donesene su potrebne odluke federalne vlade i parlamenta za gradnju blokova u Tuzli, u Zenici i ovdje u Banovićima. Termoblok u Banovićima će biti najmodernija elektrana u Bosni i Hercegovini ako Bog da. Elektrana bez dimnjaka donijet će investiciju od preko milijardu maraka građevinarima, novih 300 megavata električne energije državi i novih skoro 1000 radnih mjesta Banovićima. Čestitam rukovodstvu stranke, općine i Rudnika na viziji i višegodišnjoj upornosti bez koje ove investicije ne bi bilo. Povešćemo odlučnu borbu protiv kriminala, nasilja i korupcije. Hoćemo sigurnost građana, hoćemo sigurnost investitora i investicija. Smijenit ćemo one koji se nedovoljno energično bore sa nasiljem, kriminalom i nepravdom. Ubrzat će oni procese i suditi ili će otići. Izvadit će iz ladica predmete privrednog kriminala na koje pada prašina. Neće našim ulicama hodati siledžije i ubice. Naši građani zaslužuju i dobit će mir, pravdu i sigurnost. Omladina zaslužuje bolji obrazovni sistem i dobit će ga. Sistem koji će proizvoditi kadrove koje traži tržište. Sistem koji će proizvoditi korisno znanje, a ne beskorisne diplome. Racionalizirat ćemo troškove u zdravstvu. Za ogromna sredstva koja se troše mora se postići bolja zdravstvena zaštita. Svaki čovjek u BiH mora dobiti osnovni paket zdravstvene zaštite, bio on osiguran ili ne. Penzije se moraju povećati. Ne može se dostojanstveno živjeti i valjano u starosti liječiti sa par stotina maraka mjesečno. Nastavit ćemo se brinuti za branioce BiH, za šehidske porodice i za ratne vojne invalide, za sve žrtve rata. Samo je jedan put da sve navedeno ostvarimo. Moramo zaposliti mlade i vitalne da bismo pomogli i zbrinuli stare i bolesne. Da bismo napravili boljitak za cijelu naciju. Moramo ojačati ekonomiju da bi ojačali društvo i državu u svim bitnim segmentima. Moramo kreirati 100.000 radnih mjesta u sljedećoj deceniji. 1000 novih radnih mjesta mjesečno. Dakle, to je ponuda SDA. 300.000 glasova za 100.000 radnih mjesta. Pitaće nas, a zašto bismo vjerovali baš vama iz SDA? Pa svi obećavaju isto. Obnovu ekonomije, zapošljavanje, porast plata, penzija i tako dalje. Ima samo jedan odgovor i razlog radi kojeg nam moraju vjerovati. Jedan, ali dovoljan. Neka vjeruju djelima, a ne riječima. Neka vjeruju činjenicama, argumentima, brojkama, vlastitom sjećanju i očima. Neka se osvrnu, upitaju i iskreno odgovore. Ko je bio lider i nosilac svih ključnih istorijskih presudnih procesa i odluka za Bosnu i Hercegovinu, Bošnjake i za sve bosanske patriote? Naravno, bila je to SDA. Ko je obnovio državnost Bosne i Hercegovine? Ko se izborio za njenu nezavisnost, stvorio u nemogućim uslovima, naoružao, organizovao snažnu, ponosnu antifašističku armiju BiH, koja je zatim očuvala teritorijalni integritet i suverenitet ove zemlje? Bila je to, naravno, SDA.
Ko je vratio Bošnjacima nacionalno ime, ponos, dostojanstvo, učinio ih političkim narodom i političkim faktorom bez kojeg nema više nijedne trgovine na Balkanu i u Bosni i Hercegovini? Ko je reafirmisao njihov identitet, kulturu, vjeru, vratio ime njihovom jeziku bosanskom? Naravno, uradila je to SDA. Ko je bio lider u obnovi zemlje i privrede, u izgradnji državnih institucija, kreator ključnih reformi u proteklih 18 postdejstonskih godina i u sve to vodio dosljednu socijalnu politiku, brinući se za stotine hiljada prognanih, ranjenih, demobiliziranih, za porodice šehida i poginulih boraca? Naravno, radila je to SDA. Borili smo se za opstanak, za ponos i dostojanstvo bosanskog čovjeka. Odbranili smo naše pravo na život, na slobodu, na ravnopravnost. Uvijek u službe naroda i države, hrabro i dosljedno. Radili smo i uradili mnogo. Naravno, bilo je propusta. Ali kao što reče Senat, jedno je neupitno, to ne mogu dovesti u pitanje ni oni koji ne vole SDA. Kada god je bila jaka SDA, bila je jaka i BiH. Borba za dostojanstven život se nastavlja. Danas je to borba protiv ponižavajuće nezaposlenosti, protiv nepravde, kriminala i korupcije, borba za sigurnu budućnost naše djece, za uređenu državu u kojoj vladaju pravo i red, za ekonomski razvoj i zapošljavanje. Ta borba traži zrelost, iskustvo i odgovornost, ali prije svega traži jedinstvo. Jedinstvo koje će nam vratiti snagu. Snagu koja će nam vratiti vodeću ulogu na svim pozicijama na kojim se odlučuje o budućnosti ove zemlje. Naš ključni politički cilj bio je i ostaje cjelovita i demokratska država Bosna i Hercegovina. Država u kojoj su svi narodi i građani ravnopravni na cijeloj njenoj teritoriji. Država integrirana u Europsku uniju i NATO savez. Zemlja koja ima prijateljske veze sa cijelim dobronamjernim svijetom i na istoku i na zapadu. Ovom cilju oponiraju političke snage koje žele nove podjele, prijete referendumima i odcjepljenjima, trećim entitetima. Njihova politika je zaustavila Bosnu i Hercegovinu na njenom reformskom putu. Njihova politika je zaustavila BiH na putu obnove ekonomije. Njihova politika se hranila podjelama među Bošnjacima. Ta politika računa na slabost i na jedinstvo patriotskih snaga. Poručimo im danas iz Banovića. Nećete više gledati podjele Bošnjaka. Nećete dijeliti i slabiti Bošnjake kako biste oslabili i podijelili Bosnu i Hercegovinu. Nema podjela, nema referenduma, nema novih entiteta. SDA će vratiti snagu Bošnjacima i svim bosanskim patriotima. Ponovo će ih ujediniti. U jedinstvu je snaga. Uz Božju pomoć i uz podršku našeg dobrog naroda ostvarit ćemo ubjedljivu pobjedu na izborima koja će otvoriti put svim drugim pobjedama. Bosna i Hercegovina će biti prosperitetna zemlja, zemlja pravde i zakona, zemlja jednakosti i ravnopravnosti. Pobjedit će dobro. Podignite zastave. Podignite zastave, idemo u pobjedu. Podignite zastave za sve one koji su živjeli i umirali za ovu zemlju, za naše borce, za heroje. Podignite zastave za šehide, za vrijedne radnike, za rudare, za generaciju koja odbranila Bosnu i Hercegovinu. Podignite zastave za generaciju koja dolazi, za našu djecu koja će naslijediti ovu lijepu zemlju. Dugujemo im pobjedu, veliku pobjedu SDA. Dugujemo je prvom predsjedniku Rahmetli Ali Izetbegoviću. Dugujemo je našem bolesnom predsjedniku Sulejmanu Tihiću. Našim predsjednicima koji su potrošili zdravlje,
snagu, život, noseći teški emanet borbe za opstanak i napredak Bosne i Hercegovine. Idemo dovršiti njihov posao. Idemo stvoriti jak probosanski blok. Temelj mu je SDA. Svi koji vole ovu zemlju su dobro došli u njemu. Idemo ujediniti sve odane, sve poštene, sve sposobne u Bosni i Hercegovini. U jedinstvu je snaga. Podignite zastave, uspravite čela, idemo po ono što nam pripada, idemo hrabro i uspravno, zajedno, idemo do pobjede, inšalah.